destinaciji benzinske postaje, odnosno odmarališta Desinice. Nakon što su se zaustavili, izlaze iz vozila, vidjeli ste u masovnom broju i namjerno idu sa paljenjem bengalki koje su upaljene, bacali na policijske službenike koji su se u tom momentu nalazili na osiguranju odmarališta Desinec. Namjerno su bacali rakete u pravcu Nija, namjerno su koristili sva raspoloživa sredstva koja su pogodna za nanošenje ozljeda u tome napadu, od remenja koje su motali u ruke tako da kopče budu pogodne za nanošenje ozljeda, od staklenih boca, od teleskopskih palica, od hladnog oružja. Uništavali su i trgali znakove koje su postavljene na cesti, koje su im poslužili za napad na policijske službenike. Koristili su aparate za gašenje požara, kao što ste vidjeli u našoj snimci. I na jedan vrlo ružan, nehuman, bahat način su izvršili napad na tih 15 policijskih službenika, kojima u tom momentu je, obzirom da su blokirali autocestu, sve tri trake je bilo vrlo teško pružiti pomoć. Tako da su policijski službenici iz začelja, iz sredine, iz koji su bili na kraju kolone, morali se pješice probijati kako bi kolegama pružili pomoć. Nakon što su pozvali pomoć i nakon što su policijski službenici bili prisiljeni uporabiti, ne bih rekao da su uporabili vatreno oružje, nego su ga primijenili u cilju pozivanja u pomoć, u cilju zastrašivanja, kako bi odbili izravni, neposredni i protupravni napad na sebe i na osoblje koje se nalazilo u benzinskoj postaji koje je bilo zaključeno, obzirom da su došli u zonu postaje, da su bacali sredstva pogodna za napad na benzinsku postaju. Od navijača dobio informaciju koji je povod bio, znači, za takav jedan, da kažem, ružan, neposredni i protupravni napad na policijske službenike, tako da u tome dijelu nismo imali nikakve informacije, a ništa nije ukazivalo obzirom i na njihovo ponašanje u zoni stadiona i tijekom cijelog putovanja prema Zagrebu u zoni stadiona. Sve je funkcioniralo, sami su tražili da se vrate za Split, je bila vrlo dobra suradnja sa policijom prilikom formiranja kolone, nije bilo nikakvih problema, sve smo se dogovarali, formirali kolonu, krenuo, izašli iz grada pod pratnju bez jednog incidenta, tako da koji je njihov povod, to ćemo, ja se nadam, možda tijekom promišljivog istraživanja vidjeti koji je to, radi čega su to napravili.